Vukovarsko-srijemskoj županiji, koordinacija s načelnicima i gradonačelnicima u Osječko-baranjskoj županiji, nakon čega u 16 sati imamo sastanak sa svim lovoovlaštenicima, dakle lovačkim društvima koja upravljaju lovištima, kako bismo razgovarali i o iskoraku u tom području, dakle odstrela divljih životinja. Nekoliko stvari je komunicirano, suradnja lokalnih vlasti s ravnateljstvom civilne zaštite, veterinarskim inspektorima, ovlaštenim veterinarima za slučajeve kad se događa proboj u njihovoj općini. Zauzeli smo jedinstven stav da kao država ne smije proći više od minuta, nekoliko, da reakciju imamo potpuno usuglašenu, besprijekornu i pravovremenu. Također, novi slučajevi danas komunicirali jesmo, no za ponoviti opet su u Osječko-baranjskoj županiji naselja Bijelo Brdo i Lug, to su jučerašnje potvrđeni slučajevi što smo jutros objavili, no evo dok smo imali ovaj sastanak u Mecama, dakle pored Bilja, i u Dalju, jedan slučaj koji nam je sad malo prije došao. Također vijest da je Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije dalo rješenje o dopuštenju odstrela divljih svinja na području Parka prirode Kopački rit je pristiglo. Park je upućen u svoje obveze i moraju se početi baviti time bez odgode. Hrvatske šume, državno trgovačko društvo, su donijele obustavu izdavanja svih dozvola za prikupljanje nedrvnih proizvoda. Dakle, apel još jednom ovim putem svim i rekreativcima i onima koji skupljaju i žireve, gljive ili koju god aktivnost provode u šumi gdje je potencijalno divlja svinja, da se u ovim trenucima u Osječko-baranjskoj županiji, Vukovarsko-srijemskoj suzdrže. Također HAPIH i ovlašteni veterinari pripremaju reviziju koju su trebali preuzeti kao SDSS. Također od načelnice suprug je zamjerio valjda što sam bio na koncertu od Thompsona, ne znam jesam trebao biti na Baja Mali Kninđa ili kako se već zove, netko ko bi njemu odgovarao da sam bio na tom koncertu. Pozivam Milorada Pupovca da smiri strasti, imamo puno ozbiljnijih tema, glavna tema je spas ove situacije, borba s afričkom svinjskom kugom, a moj čin preuzimanja stožera, stavljanje svatko od njih kao načelnik, gradonačelnik svog mjesta, pa i načelnica Jagodnjaka ima jednu odgovornost prema hrvatskom svinjogojstvu, prema svim hrvatskim mještanima, prema svojim mještanima, onima koji rade po zakonu i koji traže odgovore od nas i pomoć. Imamo svi odgovornost da komuniciramo na temelju znanstveno-stručnih utemeljenih stavova kako se boriti protiv ove bolesti. Otklonili smo raspravu radi li se to o ubijanju zdravih svinja, otklonili smo tezu o velikima i malima, dakle imamo proboj u najveću farmu do sada, otklonili smo temu o 23. smo bili na tom tragu kao Domovinski pokret, sada smo isto. Gospodin Dabro, moj prethodnik, je za svog mandata donio program repopulacije koji smo mi nastavili provoditi, 4 programa Vlade Republike Hrvatske za obnovu stočnog fonda. Paralelno s tim 1,33 milijarde eura do 2030. godine Vlada će uložiti u povećanje domaće poljoprivredne proizvodnje. I evo jedna mala i ekskluziva, rekao bih, ispričavam se. Rekao bih, dakle, paralelno s 4 programa koja razvijamo, danas smo dogovorili i program pomoći svima koji su se našli sad kao svinjogojska gospodarstva u problemu s afričkom svinjskom kugom. Dakle, i kao država ćemo i tu ići za obnovu biosigurnosnih uvjeta, za povećanje svih standarda. Smo stekli dojam zapravo o koliko se tu u rizičnim događajima radi. Ono što je jako dobro, a to je da Vukovarsko-srijemska i Osječko-baranjska županija posjeduju jednu neprocjenjivu kulturnu baštinu, bogatu tradiciju svih manifestacija koje sad dolaze na jesen, koje ja maksimalno i podržavam i uživam u njima, no sad je trenutak da moramo procijeniti rizik širenja bolesti. Otvorili smo pitanje održavanja vinskog maratona u Zmajevcu, maratona utrke
za trkače u Kopačkom ritu. Spomenulo se tu još nekoliko manifestacija, igra Hijada i sajam paprike, ako sam dobro shvatio. Radi se zaista o potencijalno ozbiljnim događanjima, koncert u Donjem Miholjcu, ako sam dobro zapamtio. U nekim trenucima teško netko može garantirati, iskontrolirati situaciju da se neće pojaviti ljudi i koji drže svinje i koji ne drže svinje i iz onih žarišta, iz onih slobodnih prostora. Mislim da svi trebamo shvatiti ozbiljnost, apelirali smo na načelnike i gradonačelnike da i oni sami procijene i da neke manifestacije otkažu, odgode, da prenesu među ljude poruku ne da netko otkazuje manifestacije jer nam ih se otkazuje, nego da je situacija ozbiljna i da je opravdano za otkazati, a mi ćemo u sljedećim danima promotriti i našom naredbom o suzbijanju afričke svinjske kuge.